Volimo gledati kvizove zato da vidimo znaju li natjecatelji odgovore na pitanja. Znamo li mi? Kviz je odličan format zato što ujedinjuje igru i natjecanje. Ako se igrači međusobno ne poznaju ili slabo poznaju, upravo taj zajednički cilj koji imamo u formatu kviza može biti jako dobar povod da se povežu i vrlo brzo dobro zajedno funkcioniraju. Evo jedan kvizoliki format u kojem se natjecatelji predstavljaju na drugačiji način. Ja sam Renata Nevidal, bavim se organizacijom luksuznih putovanja, a za moj tim izabrala sam 3 Renate. Druga Renata je ovdje da bi izabrala prava pitanja, a druga, odnosno 3. Renata je ovdje kako bi stala ispred kamere i na vrijeme brzo pročitala sve. Zašto si agenciju nazvala Kultur Travel? Da bi organizirala putovanja inspirirana prirodom i kulturnom baštinom. Koja je najneobičnija tura koju su do sada organizirala? Odlazak u selo Djeda Mraza. Koja ti je najdraža destinacija? Italija. Što dobro prodaje jedno luksuzno putovanje? Priča. Najsmiješnija anegdota s putovanja? Čovjek se lazi s broda na gala večeru i bam, padne u more. Za kakva je putovanja najveći interes? Potpuno različita, ali prije svega je autentična. Koji su gosti zahtjevniji, stranci ili naši ljudi? Pa ja bih rekla čak nekad možda naši. Kako osmišljavaš nove ture? Uzmem neku priču i onda pretvorim u programu. Što želiš naučiti ljude o vinima, a da stane u jednu rečenicu? Pa želim ih pozvati da dođu u vinograd, kušaju autohtone sorte, upoznaju vinare. Koju bi turu preporučila obitelji s djecom? Pa čak bih poslala na krstarenje, jer su uvijek u istoj sobi. Ja sam Ivanka Đelilović i bavim se proizvodnjom prirodne kozmetike. Za ovaj kviz odlučila sam pomoć tražiti od svoje prijateljice Amadeje, koja je osmislila pitanje za mene i ona se bavi šminkanjem. A za postavljanje pitanja izabrala sam Ivicu kako bi dovela jednu mušku energiju. Zašto si liniju nazvala Plasinija? Po Plasini u Gatskoj dolini. Koji ti je najdraži sastojak koji koristiš u proizvodnji krema? Bazno ulje šljive. Koje eterično ulje najviše voliš koristiti za osvježavanje prostora? Naranđu. Koji je pogrešan mit koji se veže uz prirodnu kozmetiku? Da ulje ne ide na masnu kožu. Kako prepoznati pokvarenu kremu? Po pljesni ili neugodnom mirisu. Koja je ključna razlika između dnevne i noćne kreme? Noćna krema je masnija. Koji sastojak izbjegavaš koristiti u kremama? Parabene i sulfate. U kojem mjesecu se najviše kupuje? Prosincu. Koja ti je najdraža digitalna aplikacija? Digitalni Ranger. Smatraš li se influencericom? Ne. Imaš li uzore u biznisu i koji su? Imam. Josipa Maras, Ana Šerić. Gdje se informiraš o trendovima u osobnom biznisu? Na sajmovima kozmetike. Ono što čini tim nije broj uključenih članova, nego njihov međusobni odnos. Da bi dvoje ili 2 člana bili tim, mora postojati jasna podjela uloga, mora se znati tko šta radi i mora postojati neki cilj kojem zajednički streme, a da pritom svako daje svoj doprinos. To su 2 bitna elementa. Dakle, podjela uloga i zajednički cilj. Onda ih možemo zvati timom. Jedva čekam vidjeti tko će nam se predstaviti u sljedećoj epizodi.